Vodik je izvrstan link prema obnovljivim izvorima energije. Mi na Fakultetu strojarstva i brodogradnje razvili smo vlastiti sustav za proizvodnju vodika korištenjem sunčeve energije, dakle potpuno bez popratnih štetnih emisija CO2. Razvili smo prvi hrvatski bicikl na vodik i trenutno u ovom projektu u suradnji i veliku podršku Hrvatskog Telekoma razvijamo vlastiti dizajn prve hrvatske punionice vodika. Hrvatski Telekom se već mnogo puta potvrdio kao predvodnik u inovacijama i ekološki osviještena kompanija. Zato mi je iznimno drago što omogućujemo postavljanje prve punionice vodikom u Hrvatskoj. Ovo je inovativno i društveno odgovorno rješenje koje će pomoći smanjenju zagađenja u gradovima i na taj način poboljšati kvalitetu života. Evo, javljam se sa mjesta gdje će kroz otprilike godinu dana biti instalirana prva hrvatska punionica vodika. Vjerujem da će ovaj projekt potaknuti i druge kompanije poput Hrvatskog Telekoma, ali i državne strukture da prepoznaju važnost ulaganja u vodikove tehnologije. To znači ulaganje u infrastrukturu, odnosno u punionice vodika kako bismo omogućili dostupnost vodika kao spremnika energije na svakom koraku. Time ćemo doprinijeti uvelike svi zajedno razvoju hrvatskog gospodarstva, prepoznatljivosti Hrvatske u svijetu, ali i očuvanju ovog našeg divnog planeta.